Zdravo, Rocky. Wow! Tko si ti? Gdje je Penny? Penny! Nema više Penny koja bi rješavala tvoje probleme, Rocky. Od sada je tu samo buntovnica, koja će u tvoj život unijeti samo niz problema. Jadna Penny se toliko trudila da pomogne svima, te je postala savršena žrtva leptira noći. Snimati emisiju ovdje nije bila dobra ideja. Tiki, točke van! Ha! Vrijeme je da crni mačak ispeče plan za pekaru. Ne zaboravi mi donijeti Francuz. Obožavam kamamber na kiselom tijestu. Ti si jedan lebdeći želudac. Leć, šape van! Evo još jedne nevolje, Rocky. Ne u mojoj pekari. Penny, stani, nisi, to nisi. Aču! Rock'n'roll! Ja mrzim rock'n'roll, Rocky. Volim samo kaos. A ti ćeš biti moj najveći hit. Svjedočite dolasku do ove super zločinke. Uživo! Emisija je završena, ekipo. Nalazim se ispred pekare Dupain, gdje se pojavila nova zločinka. Hej ekipa, ja ću to riješiti i bit će gotovo dok kažeš keks. Katakli! Želiš se igrati spašavanja? Nitko danas neće biti spašen. U pravi tren, crni mačku. Drago mi je vidjeti te, bubice. Danas ćemo razvlačiti tijesto, ha? Prestani me zvati bubice. Za mnom. Oh, wow, ovdje ima mnogo fotki. Kasnije ćemo ići u obilazak, crni mačku. Oprosti. Rekla sam kasnije, crni mačku. Pazi! Akuma je u olovci. Dirnite me ako se usuđujete. Što ćemo učiniti? Ne mogu je dotaknuti ni 10-metarskim štapom, čak ni da želim. Njena snaga je ujedno i njena slabost. Kako bi mogla dodirnuti nas, mora i sama prestati biti nedodirljiva. Evo tako, dobro. Pazi, vjerojatno se krije negdje u sobi. Ako želi uzeti naše Mirakuluse, ne može biti nedodirljiva. Ako je zgrabimo, možemo također zgrabiti i olovku. I uhvatiti Akumu, ali moramo biti brzi. Imam te! Već si izgubila pola bitke, Buba Maro. Odlično, buntovnice! Kataklizma! Imala sam je. To je bilo blizu. Nisam ovako zamišljao otkrivanje naših tajnih identiteta. O ne tako. To će morati pričekati. Barem dok ne isprašimo buntovnicu i leptira noći.